Si Marija, lijepo pozdravljam gospodina Saša, lijep pozdrav našim gledateljima emisije Potpoti na slovenačkom i hrvatskom jeziku. Danas sam u biskupi Krk, vjerujem da ćemo saznati veliko novosti i ostanite u našoj emisiji Potpoti. Možda bi vas na početku zamolio da se našim gledateljima kratko predstavite. Znači, zovem se Saša Ilić, svećenik sam Krčke biskupije. Svoje naukovanje, svoj studij završio sam prvo u Zagrebu, a zatim u Rimu, gdje sam i magistrirao na temu glazba i duhovnost u djelima Josefa kardinala Ratzingera. 2006. vraćam se u biskupiju, tu sam zaređen za svećenika, a od 2006. do danas obnašao sam razne službe, kao što su kapelan, župni vikar u Malom Lošinju, zatim u Malinskoj, u Dubašnici, bio sam župnik 3 godine u Puntu, na otoku Krku i u Staroj Baški, a evo od mjeseca studenog prošle godine imenovan sam i postulatorom kao voditeljem za proglašenje blaženim i svetim biskupa, sluge Božjega biskupa Antuna Mahnića. Cijelo ovo vrijeme, zapravo od 2007. do danas, još danas vršim službu povjerenika za pastoral mladih ove otočne biskupije, mladih koji su jako povezani sa biskupom Mahnićem, tako da evo, to je bilo kratko to. E, lijepo. Možda bi vas zamolio da bi ukratko predstavite biskupiju Krk. Dakle, biskupija Krk u kojoj se danas nalazimo i poprilično je jedna starija biskupija pojavom i širenjem kršćanske vjere već u samim prvim stoljećima poslije Isusa Krista na istočnoj obali Jadrana nastajala se jedna crkvena i biskupska središta, među njima je i biskupija Krk. Jedno od tih sigurno je i prostor Kvarnera na kojoj se mi danas nalazimo i biskupije koje su na teritoriju današnje Krčke biskupije nastale, ali nekako najsigurniji zapis nam je iz 4. stoljeća gdje se Krk naziva Splendissima Civitas Curicto. Znači da je već u 4. stoljeću se spominje grad Krk kao središte biskupije, odnosno središte crkve. Grad Krk isto tako čuva više nekakvih arheoloških nalaza koji nam pokazuju da u tom ranom vremenu kršćanstva se ovdje već organizira jedan crkveni život. Među njima je recimo u našoj krčkoj katedrali, koja je isto poprilično stara, a napravljena je na temeljima rimskih terma, nalazi se jedan kapitel sa ranokršćanskim simbolima koji isto tako ukazuje na to.
u Krčku biskupiju, ovu današnju koju mi gledamo, spadale su nekada još dvije druge biskupije, znači Osorska sa središtem u Osoru na otoku Cresu i Rapska sa središtem u Rabu, na gradu Rabu, na otoku Rabu. Međutim, već od 1828. godine poznatom bulom Locum Beati Petri, papa je odlučio da će se te biskupije sve ujediniti u jednu, tako je nastala jedna od svih tih tri biskupije, nastala Krčka biskupija, koja danas se prostire na 10 kvarnerskih otoka, 5 velikih, 5 malih. Neki ti manji više nisu nastanjeni, jedan uopće nije više nastanjen, ali kad se danas govori o Krčkoj biskupiji, govori se o 10 otoka. Naravno, za vrijeme biskupa Mahnića, njihovih zadnjih godina biskupovanja, to je znači negdje po mirovnom ugovoru u Rapalu 1920. godine, područje Krčke biskupije bilo je razdijeljeno. Znači, otoci Cres i Lošinj pripali su kasnije kraljevini Italiji, a onda su se kasnije, naravno, kroz Jugoslaviju i druge sile su se pripojili opet nazad samom središtu Krčke biskupije. Krčka biskupija danas broji negdje oko 51 župu, ima poprilično svećenika, ima i više nego što bi recimo bilo na teritoriju potrebno, ali na taj način zapravo i mi kroz već duge godine pomažemo i drugim dijecezama, drugim biskupijama u pomoć recimo pastoralu, da im pošaljamo svećenike na službu. Nebeski zaštitnik je sveti Kvirin, biskup sisački iz prvih stoljeća kršćanstva, zatim su zaštitnici su sveti Gaudencije, biskup Osora i sveti Kristofor, zaštitnik grada Raba. Evo, otprilike kratko bi bilo to, biskupija je živa, po ljeti je turistička biskupija, puno turista, puno iz Slovenije dolazi, evo sad za 1. maj isto tako, bude dosta turista, nastojimo biskupiju, to je isto nama bogatstvo koje nam dolazi, nastojimo biskupiju kroz zimu, kroz zimske periode kad nema turista, nastojimo jako aktivno i pastoralno upotpuniti da ljudi koji ovdje žive da doista rastu u vjeri. Sada bih vas zamolio da nam predstavite historiju sluga Božjeg Anto Mahnića. Ja vjerujem da smo Slovenci i Hrvati povezani, ali kad smo svi braća u Kristu, nema ni granice, i to i osjećam ja i u svojim emisijama. Tako je. Evo, mislim da lik sluge Božjega Antuna Mahnića sigurno ide kao jedan doprinos tim odnosima, jer evo, nekoć bili svi u istoj ovoj, danas su to malo drugčije stvari, no ne treba se, kad se radi o duhu koji povezuje sve, ne treba govoriti o... A uskoro nećemo imati ni granice između nas, tako da... tako da, i to je to. Biskup Mahnić. Sigurno moramo početi od Slovenije, od Krasa, odnosno od Oštanjila i Kobdilja, gdje se je rodio davne 1850. godine, 14. rujna, u jednoj mnogobrojnoj obitelji, nekako svoje, nazovimo tako, svoje prve klice vjere doživio je upravo u svojoj obitelji. Njegov otac se zapravo, kako se kaže, obženio u... Udao u sam Kobdilj. Nije iz Kobdilja, majka je bila iz Kobdilja, kao jedna od poznatih obitelji. Danas svjedoče obitelji Jerić, danas svjedoče i neki napisi na njihovoj rodnoj kući, upravo u Kobdilju, koji se još može vidjeti gdje je biskup rođen, odnosno gdje je Antun rođen i gdje je boravio. Naravno, svoje prve klice vjere, kao što rekao, prima upravo u toj župi, Štanjel. Svoje bogoslovske studije počinje u Gorici. U Gorici zatim nastavlja ih kasnije u Beču, gdje je isto tako promoviran u doktora cjelokupnog bogoslužja, znači postiže stupanj doktorata. Svoje prve svećeničke godine, znači odazvavši se Božjem pozivu, započinje kao odgojitelj mladih, počevši od dječačkog sjemeništa, od malog sjemeništa u Gorici,
kasnije je postao čak i ravnatelj toga zavoda, to isto tako mnogi i danas u Gorici spominju se tih vremena, imamo još i pisanih tragova iz tog vremena. Nekako njegov rad u tom periodu, a to iščitamo iz njegove biografije, njegov rad u tom periodu itekako jako vezan uz mlade. Znači već tamo u prvim godinama svećeništva rađa se taj jedan uska povezanost djece i mladih sa slugom Božjim, Mahnićem, taj nekako rad da bi ta djeca još što više, a ne da bi samo djeca, nego općenito i mladi i cijeli jedan intelektualni krug, da bi bio što više upoznat vjerom, zapravo biva nekako, s tim biva nadahnut biskup da pokreće, odnosno Mahnić, da pokreće i razne časopise, razne listove koji su važni za tu edukaciju. Za biskupa je imenovan od strane austro-ugarskog cara Franje Josipa I. 22. studenog 1896. godine, a kasnije, kako su to carevi imenovali, kasnije ga je papa i Lav 13. potvrdio i prekanonizirao za biskupa Krčkog 3. prosinca iste godine. U Krk dolazi tek u veljači 1897. godine i ovdje biva ustoličen u katedrali koja je ovdje do nas. Razne su diskusije zašto je on došao u Krk. Mislim da se ne treba time previše baviti. On je poslušan Svetom Ocu, poslušan dakle, crkvi, došao u Krk ovdje, prigrlio ovaj narod koji mu je bio ovdje dodijeljen. Čak postoji jedno pismo u kojem biskup Mahnić piše svojim svećenicima, odnosno kleru iz koji dolazi, da se osjeća kao Abraham. Znate, u zemlji i problem nekakvom. Tako da, opet Abraham, znamo da je slijedio Božji poziv, slijedio ono na što ga Bog zove, nije zaboravio svoje pretke, nije zaboravio ništa, ostaje i prigrlio je ovaj narod, prigrlio ove ljude, što će se vidjeti zapravo kroz cijeli jedan njegov život kao biskupa ovdje, uvijek ostajući svjestan da otkuda potječe i što je zapravo, što je njemu, otkuda je isekao. Nekako svoju odanost i osluškivanje Boga u intenzivnom duhovnom životu, to je vrlo važno reći za Mahnića, koji je svakodnevno živio. Kao pastir stvarno je svestrano promatrao duhovne i materijalne potrebe svojih vjernika i u Krčkoj biskupiji i gledajući na Sloveniju, gdje je pokretanjem rimskog katolika protiv najeza toga liberalizma koji je polako zahvaćao Sloveniju pa i ove krajeve. Dakle, radi na tome da se i ovaj narod ovdje educira. Tako pokreće u ovoj zgradi u kojoj se mi sad nalazimo, pokreće tiskaru Kurikta, gdje pokreće i listove s kojim zapravo evangelizira svoje svećenike i svoj puk, ali ne samo svoj puk, nego to zapravo prelazi granice Krčke biskupije. Biskup Mahnić je važan ne samo za Krčku biskupiju, iako jako važan, nego zapravo za cijelu Hrvatsku. To ćemo kasnije vidjeti i gledati u pokretanju Hrvatskog katoličkog pokreta kao oca toga i plodova koji do dana nas mi osjećamo u ovom domovini. Pokreće sinode Krčke za jednu obnovu, jedan novi hod u duhu, zauzima se za staroslavenski jezik, za jezik koji je poprilično i dan danas se koristi u nekim župama, koji je važan jer progovara o identitetu naroda, ali isto tako progovara zapravo i o duhovnosti i povezanosti sa crkvom i sa liturgijom, sa sakramentima od ranih početaka. Kad kažemo da je drugi Vatikanski koncil 65. donio novost slavljenja Euharistije na maternjem jeziku, nam tu nije u ovim krajevima, to nije bio novost jer mi smo to imali od prije. Tako da, tu je nekako početak i ostvarivanja, odnosno osnivanja Staroslavenske akademije s ciljem širenja i upoznavanja i proučavanja staroslavenskog jezika. Zbog otvorenog nekakvog neslaganja sa ondašnjim vlastima, jer je htio sačuvati identitet i hrvatski,
i jezika i kulture, a najviše i nekakve svoje unutarnje želje da jednog maloga čovjeka obrani od nasilja talijanske okupacije. 1919. godine je protjeran iz Krka, dakle ukrcan je u brod, trebao je krenuti prema Senju, međutim kapetan je u jednom određenom trenutku kad su isplovili rekli nećemo, ne idemo za Senj, dobili smo direktivu, idemo u Anconu, u Italiju, u progonstvo. Tu je poznata ona riječ Mahnićeva kad je rekao protesto, znači jednostavno nije se slagao s time jer želio je biti u svoj narod. Tako da zapravo mi vidimo Mahnića od 1919. godine, travnja mjeseca vidimo ga u progonstvu u Frascatiju, kod Rima, nedaleko od Rima, samostan Camaldoleza, gdje se nalazi. Tamo se o njemu govori kao čovjeku il vescovo che sempre prega, biskup koji uvijek moli. Tu vidimo zapravo, vidimo isto tako jedan i u progonstvu, jedan lik, svetački lik ovoga čovjeka. Posredovanjem pape Benedikta 15. Vraća se u Krk, vraća se nazad u Krk, ali doista bolestan, izmučen, psihički izmoren, naravno što se odrazilo na njegovo fizičko stanje, odlazi u Zagreb na svojevrsno liječenje i međutim na dvoru nadbiskupa Antuna Bauera u Zagrebu 14. prosinca 1920. godine on umire. Umire na glas u svetosti, nekoliko bila pokopan na biskupijskoj grobnici na Mirogoju, govori se o njegovom sprovodu koji se dogodio od katedrale do Mirogoja pješke sve, naravno uz velikim povorkama i njegovih križara, i njegovih orlova i svih onih i Hrvatskog katoličkog pokreta i svih onih koji su doista disali taj duh, Mahnićev duh, vjera u Krista, vjera u sakramentalni život i u Hristiju, evo, biva pokopan tamo. Nekoliko godina nakon 1929. godine Franjevci i Trećoreci, glagoljaši s kojim je Mahnić bio jako uskom odnosu, zato što su ovdje u Krku kod nas bili i njegovi prijatelji, a bili i uz njega, uzimaju, traže zapravo tijelo biskupovo iz grobnice Zagrebačke i sele ga na Ksaver u svoju obnovljenu crkvu gdje je bio pokopan, znači 1929. godine sve do 2002. godine kada je evo stvarno dobrohotnošću otaca Trećoredaca monsignor Walter Župan krčki biskup uspio je da se tijelo blagopokojnog biskupa prenese u njegovu krčku katedralu gdje je i dan danas. Kult Mahnićev, kult njegove svetosti postoji i na Ksaveru. Postoji na Ksaveru uz njegov grob. Imamo razne zapise z groba redovnika koji su bilježili. Posebno jedne godine, evo sad točno ne znam da li negdje tamo 30 i neke, gdje jedna velika grupa Slovenaca dolazi u Mariju Bistricu, međutim po Mariji Bistrici odlazi na Ksaver posjetiti grob, odati počast, odnosno doći se pomoliti na grob. To pokazuje zapravo po svojevrstnom glasu svetosti. Naravno, pojavom Ante Antića, sluge Božijega, pojavom Blaženog Alojzija Stepinca, odnosno 60. godina mučeništva, sigurno da Mahnić u tom trenutku malo ide po strani, no dolaskom ovdje u Krk, razvija se jedna pobožnost što se može vidjeti kod groba, nekako najupečatljivija pobožnost je zapravo na tiha pobožnost anonimnih vjernika koji redovno dolaze na grob, a isto tako i već 11. godinu za redom imamo i hodočašće djece. Vraćamo se na onaj izvor, na onaj iskon, hodočašće djece, krčki biskup je na grob biskupa Antuna Mahnića i još puno drugih stvari. Vjerujem da će vaši gledatelji moći o tome više doznati i putem promidžbenih nekakvih podataka i letaka, ali i iz naših knjiga, a iz ove emisije koju snimamo. Lijepo, lijepo.
gdje bi naši gledatelje povabio na slovenački katolički website RKC, gdje si može vidjeti tri emisije o glagoljašima. Baš bih rekao da je biskup Mahnić ovaj čovjek ljudi. Sam sam primijetio, kao ste kazali, da se ljudi vrlo radi pomore. Ali moram kazati da sam baš na želju od naših gledatelja emisije Potpot i hrvatskog govornog područja, danas ja sam vaš gost. tako da mi je to drago. Kada je bila obavljena odredba pokretanja biskupije, razumijem, početak ovog biskupa Mahnića za sluga Božeg... Postupak za proglašenje. Da. Dakle, postupak za proglašenje je od uvijek, od njegove smrti već se govorilo da bi se trebalo pokrenuti. Međutim, razne situacije koje su se događale i političke i ove nisu jednostavno, i rat je došao, nije bilo moguće. Dakle, biskup Walter Župan, sadašnji krčki biskup, već od samog svojeg početka biskupovanja ovdje radio je na tome. Rezultat je bio da je biskup Mahnić prenesen u Krk, a sam nekako začetak zašto smo i danas ovdje, odnosno zašto se to pokrenulo, bilo je u rujnu mjesecu 2012. godine, znači prošle godine, kada smo od kongregacije za kauze svetaca dobili dozvolu da se biskupijski postupak provede u biskupiji Krk. Naime, biskup Mahnić je umro u Zagrebu. Prema instrukcijama Sanctorum Mater, kao i ostalim instrukcijama Divinus Perfectionis Magister Kongregacije za kauze svetaca, postupak se uvijek otvara u biskupiji u kojoj sluga Božji je umro. Mi smo tražili od Zagrebačke biskupije da nam dozvoli otvoriti ovdje. Kardinal Bozanić se s time složio i on kao krčki biskup nekada koji je nastojao oko pokretanja ovoga postupka. Tako da smo 14. rujna, zanimljivo je upravo na rođendan Mahnića, dobili dozvolu od kongregacije da se pokrene postupak, odnosno da je krčki biskup, Walter Župan, kompetentna osoba za pokretanje biskupijskog postupka. Nakon toga je uslijedilo normalno imenovanje postulatora, mene i moj upit od strane kao predstavnika aktora, odnosno biskupije Krk, takozvano pismo Suplex Libelus, koji postulator piše i moli biskupa da se pokrene sudište, odnosno da se pokrene službeno postupak. Biskup je to učinio, prihvatio je taj moj zahtjev i prvi korak po tome je bilo izdavanje edikt kojim biskup obznanjuje cijeloj krčkoj biskupiji i široj javnosti da se evo, njegov naum i moli suradnju svih onih koji su u bilo kakvom saznanju da za i protiv da mu to dostave. Evo, mi smo to dakle izdali i sada ide sve prema tome da se normalno ustanovi prva svečana sjednica kojom će se zapravo započeti samo preispitivanje. Budući da je biskup Mahnić umro prije 92 godine, to je već poprilično, to je jedna takozvana kauza antika, starija kauza gdje nemamo živih svjedoka koji bi mogli posvjedočiti. Tako da sada prelazimo praktički na proučavanje njegovih spisa, onih koji su publicirani, njegovih spisa koji nisu publicirani, da bi se zapravo izvukla sama duhovnost njega, njegovog rada, njegovog života i da bi se na temelju toga onda moglo postupiti dalje prema nekakvom zaključku, odnosno odlasku u Rim na rimski dio, to znači rimski dio ovoga postupka za proglašenje blaženja. Napisali ste tudi knjigo o biskupu Anto Mahničnom, pa bi vas možda zamolio da pa riječi kažete šta sve piše unutra. Evo, dakle, u jednom vidu da se naši vjernici na prostoru krčke biskupije, ali i šire, upoznaju što više sa likom sluge Božjega Antuna Mahnića,
Nedavno smo izdali ovu knjigu autora doktora Antuna Bozanića, koji je doktorirao upravo na liku Antuna Mahnića pod naslovom Čovjek nepokolebljivije vjere, jasnih vizija i smjelih djela. Tako da u njoj se nalazi zapravo cijeli njegov život, cijeli život biskupa Mahnića, od njegovog rođenja, njegovog studija, dolaska ređenja za svećenika, njegovog djelovanja u Gorici, ređenja za biskupa, dolaska u Krk, zatim njegove akcije, njegovi pokreti, dvije krčke sinode, zatim razvijanje euharistijskog klanjanja među svećenicima svećeničkog bratstva, zatim stvaranje kako se zove hrvatskog katoličkog pokreta, pastorala za potrebe vjernika i još raznih drugih zanimljivosti s kojim zapravo će se ljudi i naši vjernici, a i šire, moći upoznati sa ovim likom. Dakle, sigurno će ova monografija, ova knjiga doprinijeti tome da se vjernici što više upoznaju i da doista vide u Mahniću jednog zagovornika kod Boga, te da se, evo, laički rečeno, da se i mole, da počnu da se još više razvije jedan kult, znači da to i se traži njegov zagovor, da kod Boga zagovara za potrebe, jer, što bi rekli, ovo se dogodilo u periodu, govoreći o Mahniću, od 1800 i neke do 1920, ali njegov katolički pokret živi do danas, zapravo možemo reći da smo rat i ratno vrijeme Drugog svjetskog rata, vjera i u Hrvatskoj, da je proživjela upravo i plodove danas imamo i očuvana i upravo zahvaljujući tom jakom, jakom snagi hrvatsko-katoličkog pokreta. Tako da, aktualno onda, aktualno danas, pa ja ovim putem doista pozivam sve ovdje koji su zainteresirani za ovu knjigu da je mogu nabaviti uvijek u našim prostorima, naše biskupije i u bilo kojem župnom uredu tijekom ljetnih mjeseca kada dođu turisti Slovenije na svoj godišnji odmor. Lijepo. Ima li knjiga prevedena na slovenački jezik ili samo na hrvatski? Za sada je samo na hrvatskom, ali ono što se trudimo jest da će od mjeseca rujna, od 9. mjeseca, znači ove godine, izaći website, znači spletna stranica, kako da to je, na kojoj će biti ponuđeno i slovenski jezik, budući da je to jezik biskupa Mahnića, da bude ponuđeno i slovenski jezik gdje će se ljudi moći i vjernici Slovenije moći poznati još bolje. A bolje sa likom, a još nadamo se u budućnosti da će naravno i na slovenskom jeziku izaći i brošure, a i knjige o biskupu. Sada bih vas zamolio za naše gledatelje koji dolaze na odmor, da kažete gdje se može da se pomolio u vašoj stolnici, kako doći do stolnice. I ja sam sam vidio da ljudi, kao ste kazali, dolaze u sabranosti, se pomole i u globoki veri se mole ka njemu. Dakle, grob sluge Božjega biskupa Antuna Mahnića nalazi se u Krčkoj katedrali. Na glavnom ulazu odmah sa desne strane vidjet će se, odmah se uoči da je nešto, da je to grob, odnosno piše na samom pokrovu groba biskup Antun Mahnić. Ujedno je tamo i molitva, sanjena molitva za uslišanje, odnosno za njegov tražiti njegov zagovor. U ljetnim mjesecima sigurno u katedralu se ulazi kroz muzej, no ako se izjasne turisti, odnosno vjernici koji žele pomoliti se na grobu, sigurno ne moraju plaćati ulaz da se ići moliti, nego mogu reći tražiti da se jave i da i propustit će ih sigurno na grob da se dođu pomoliti. Kako vi vidite sluge Božjeg Antuna Mahnića kao svećenik? Pa, u biskupu Antunu Mahniću vidim jednog velikog vizionara. Viziju jednog čovjeka koji doista znade
prepoznati u svojem vremenu ono najpotrebnije za čovjeka. Ali ne za jednu svoju vlastitu samopromidžbu, nego doista za ono ljubav prema bližnjemu. To pokazuje povijest, međutim to pokazuje i sadašnjost i nekakva dijela Mahnićeva koja još dan danas žive na prostoru ove biskupije. Biskup Mahnić je sigurno primjer meni osobno kao svećeniku biskupa molitelja, biskupa klanjatelja, biskup koji uvodi još jaču pobožnost prema svetoj Euharistiji i zapravo tu vidimo ključ svega. Biskup Mahnić i danas mi govorimo o njemu samo zato što je znao kleknuti pred oltarskih sakramenata i moliti. Mislim da upravo tu se rađa taj ljubav, usko povezano s Bogom, ljubav prema čovjeku i njegovo djelovanje. To je primjer i poticaj meni kao svećeniku, ali i svakom našem svećeniku, da i ne samo našem ovdje, nego i po cijelom svijetu, da shvatimo da zapravo jedino povezano, usko povezano uz Euharistiju, jedino usko povezano uz tu jednu ljubav Božju možemo djelovati. To je izazov. I svako naše djelo koje se stvori, ne naše, nego Božje djelo kroz nas, zapravo je izraz te ljubavi. Moram reći da u Krčkoj biskupiji mi evo još od onda, svakog četvrtka, navečer u večernjim satima, imamo ovdje u kripti katedrale izloženo presveto upravo za svećenike. Za svećenike, da se ovdje okupljaju, naravno oni koji to mogu, jer su svećenici u raznim aktivnostima, ali po župama, odnosno razdijeljeni smo na otocima, ali oni koji mogu vrlo rado posjete u jednom trenutku, ondje upravo se zaustave u molitvi pred Euharistijskim gospodinom, uvijek bude prisutan kada god je moguće i otac biskup. Tako da to je jedno zajedništvo koje se stvara ispred Isusa u Euharistiji, nastavlja se zapravo i u radu u župi i u radu gdje se već svećenici nalaze. A to je opet plod i zapravo i dijelo i vizija sluge Božjega Antuna Mahnića, što je izazovno za nas da to nastavimo. On nam je nešto prenio, prenio nam je itekako puno toga u nasljedstvo. Sad smo mi dužni to nasljedstvo prenositi dalje, naravno, u duhu ovoga vremena koji živimo. To ste vrlo lijepo pokazali. Sluga Božji Anton Mahnić, smo u godini vjere, je i učitelj vjere. Šta vam znači ove riječi? Pa evo, sljedeći smjernice, portafide, znači vrata vjere za u godini vjere koji je papa, umirovljeni papa Benedikt XVI otvorio, željeli smo i mi i u godini u kojem započinjemo sa procesom za proglašenje blaženim, željeli smo mi zapravo isto kroz lik i djelo biskupa Antuna Mahnića progovoriti našim vjernicima kroz njegove tekstove, njegove tekstove koji su puni pastoralnih usmjerenja i evangelizacije. Pa to nam zapravo evo želi pomoći u ovoj godini vjere da iz nje ne izađemo jednaki, nego da izađemo drukčiji, a da je to moguće evo svjedoči i djelo biskupa Mahnića. Pa smo tako u našem biskupijskom listu Kvarnerski vez koji izlazi mjesečno zapravo dali jednu cijelu stranicu posvetili, evo možete vidjeti, posvetili biskupu Mahniću, odnosno sluga Božji Anton Mahnić, učitelj vjere, u godini vjere. I tako iznosimo zanimljive članke Mahnićeve, kao što su recimo snaga evanđelja, euharistije, zatim odgojna svrha vjere. Vjera ne kao nešto privatno, nešto moje, nego je odgojna svrha koja odgaja meni za druge. I tako razne druge stvari, pobožnost prema blaženoj djevici Mariji i aktualna pitanja koja muče i onda ljude, a i danas ljude, da je prvo nađu jedan odgovor u dijelima biskupa sluge Božjega Antuna Mahnića. Pa evo, nekako bi ovo iz zadnjeg broja istaknuo, kada biskup Mahnić kaže prvo pravilo kršćanskog života je vjeruj.
ako ovaj donekle, ako barem jednoj osobi, jednom vjerniku pomogne dijelo našeg biskupa Antuna Mahnića, da povjeruje, odnosno da vjeruje, da se približi Gospodinu, napravili smo veliko dijelo u godini vjere. A to je odmah već i odmah i zagovor samoga sluga Božjega. Što bi na kraju misije položili na srce našim gledateljima? Pa evo, prije svega, drago mi je da je zainteresiranost i sa strane Slovenije i slovenskih vjernika jako lijepa, da se može progovoriti o tom zajedničkom čovjeku koji nam samo može dobro učiniti, ne loše. Htio bih se zahvaliti isto tako i Koparskoj škofiji, biskupiji i monsignoru Bizjaku, koji je vrlo rado primio vijest o postupku, i zahvaljujući zapravo i družini i Ognjišću i članku koji je izašao tamo i razgovoru, intervju koji smo pustili putem radija, dobili smo već nekoliko svjedočanstava iz Slovenije, što je zapravo lijepo jer pokazuje jedno zajedništvo, jednu otvorenost. A ono što bih htio poručiti gledateljima jest upravo zato da, evo, iako je možda biskup Mahnić negdje, tamo više nije toliko prisan našim mislima, odnosno ne poznaje ove nove generacije, da ga se upozna, jer može našim narodima itekako pružiti mnogo njegov primjer, svjetli lik, a isto tako imamo jednog zagovornika u nebu koji poznaje i slovenski narod, i poznaje i slovensku crkvu, i hrvatski narod, i hrvatsku crkvu, i kud bolje nego da nas upravo onaj koji nas poznaje u nebu zagovara. A pozivam i sve vjernike Slovenije da prigodom svojih ljetnih praznika, a vrlo rado ih vidimo i čujemo kada dođu ovdje i nedjeljom, i čak i pozdravimo da na jezicima, tako da se osjećaju dobrodošli, da su dio naše zajednice, da evo da svakako svrate u katedralu i da se na grobu sluge Božjega pomore i zatraže njegov zagovor. A vjerujem da će ovoga ljeta se naći i molitva na slovenskom jeziku, pa će se moći i poslužiti tome i to podnijeti svojim kućama i da se nastavi molitva. Vrlo lijepo. Drago mi je bilo da smo sa ovom misijom nešto više saznali o slugi Božjih Antun Mahniće. Zaželio bih vama u životu obilje Božeg blagoslova i neka vam dobri Bog naplati za sve isto što ste napravili za biskupa, za sve ljude, zato što riječ hvala je premala, i neka vam dobri Bog na nebo za sve to naplati. Bogu hvala. Hvala vama što ste došli, i vjerujem da ćemo se još imati prilike čuti i da ćemo još više upoznati se s dijelom biskupa Mahnića. Hvala lijepo. Vaš gledatelji, pa kako ste čuli, ste povabljeni u biskupiju, u stolnicu na Krk, gdje se možete pomoliti, možete i si kupiti knjigu. Kako ste saznali, dolazi i nova web stranica koju ćete i vidjeti, ako ne sada na televizoru, možete na katoličkom web sajtu gdje je vlasnik biskupska konferencija u Ljubljani. Drago mi je bilo da smo se družili sa braćama Slovencima i Hrvatima u vašoj emisiji Pod puti, i vas pozdravljam sa Krka. Hvala Isus i Marija. Biskup Ivan Antun Sintić, prvi biskup Ujedinjenja biskupije 1828. godine. Nekako za Mahnića možemo početi sa biskupom Šterkom. Ako vidite u gornjem desnom uglu ove slike, nalazi se grb In Cruce Salus. Znači, to je biskup koji je bio prije biskupa Mahnića u Krku, svega nekoliko godina. A biskup Mahnić od njega preuzima njegov grb i njegovo geslo. Zatim,
dolazimo do biskupa Matića, koji je u Krku biskup od 1896. do 1920. godine. I njegov nasljednik, biskup Josip Srebrenić, isto tako rodom iz Slovenije, koji je bio biskup od 1923. godine, znači 3 godine od smrti biskupa Matića nije bilo biskupa, sve do 1966. godine. Isto tako biskup Srebrenić pokopan je ovdje u našoj katedrali, kao nasljednik biskupa Matića. Nalazimo se u prostorima gdje je nekoć bila tiskara Kurikta koju je temeljio biskup Mahnić svojim dolaskom u Krk 1899. godine. Ovdje su publicirana akta Curia Veglensis kao službeni časopis, službeni vjesnik same biskupije, a isto tako tiskali su se revije Hrvatske straže koje su išle za tim da se educira narod, da se educiraju vjernici, zatim pučki prijatelj. Tiskara kao takva je radila sve do 1919. godine, znači godinu dana prije smrti biskupa Mahnića, a i dan danas, evo već nekoliko godina, u istim prostorima tiskare otvorili smo novu tiskaru za potrebe biskupije. Vjerujem da ćemo jednog dana moći je urediti tako da se može onda i vidjeti sam taj prostor gdje je to bilo.